Vijeće naroda izborom novih razriješilo je sudije kojima je istekao mandat. Klub Bošnjaka odbio je da se izjasni o predloženim kandidatima jer tvrde nije ispoštovana procedura. Iako Ustav ne brani Vijeću naroda da se o sudijama izjasni prije Narodne skupštine, po njima je taj posao trebalo obaviti nakon rasprave u parlamentu. Totalno nepripremljena sjednica. Jedna konfuzija u radu Komisije za izbor i imenovanje. Sve upućuje na to da danas nije bilo uslova da se izjašnjavamo o sudijama i o predsjedniku.